Više pitanja za našu sljedeću gošću. To je članica izvršnog odbora Hrvatske liječničke komore, Vesna Štefančić-Martić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Vidjeli smo i pratimo već danima. Zapravo je nekako bilo očekivano da nakon ovih blagdana, druženja, nove godine, a sada je ovog čuvenog Hrvatskog skijaškog tjedna, i mi ne ostanemo zaobiđeni kada je u pitanju Omikron koji se rapidno širi. Kako gledate prije svega na ove vrlo blage mjere pooštravanja, bolja možda kontrola, ograničavanja okupljanja? Je li to pravi odgovor za ovu situaciju u kojoj jesmo? Pitam vas to zbog toga što Hrvatska ima i dalje nisku cijepljenost. Da, ono što možemo konstatirati je da ove mjere koje su trenutno na snazi neće zaustaviti širenje epidemije. No, međutim, može li ga usporiti? Evo, čuli smo da to sam da, nova formulacija usporavanja. Načelno da. Mislim, svaka intencija takvih primjene, takvih mjera je usporavanje širenja epidemije. Međutim, ono što je nama u fokusu kao Hrvatskoj liječničkoj komori i potrebno je naglasiti je očuvanje zdravstvenog sustava. Dakle, mnoge države koje donose mjere to čine iz razloga ne samo da bi smanjile broj oboljelih, hospitaliziranih i preminulih osoba i na taj način očuvale zdravlje građana, već je u samom fokusu takvih mjera upravo očuvanje i zdravstvenog sustava kao takvog. Pa mi smo sukladno tome još u 11. mjesecu prošle godine kao u zapravo naših 5 liječničkih organizacija je od Vlade Republike Hrvatske zatražilo implementaciju 6 mjera, među kojima su bile i one mjere koje su se odnosile na ograničenje okupljanja do 50 ljudi uz COVID potvrde, zatim primjenu COVID potvrda kod svih poslodavaca u svim javnim i državnim službama i slično. Tako da ove mjere za koje smo se mi zalagali još prije i za koje se kontinuirano zalažemo su zapravo ovoj terminologiji oštrije od trenutačno postojećih mjera. Dobro, jesu li onda da li ovo nekakva kamilica onda? Mislite li da će doista vidjet će se kako će se sada ove brojke koje su u ovom petom valu reflektirati na taj zdravstveni sustav. Međutim, ravnatelji bolnice uglavnom kažu dajemo sve od sebe, ima kapaciteta. Znamo da je i u prijašnjim valovima bilo problema oko organizacije rada, oko broja liječnika, oko broja sestara koje se mogu brinuti o pacijentima, jer ljudi koji zaista završe u bolnici, a osobito na respiratoru, zahtijevaju jednu posebnu skrb. Da, upravo ovo što ste istaknuli je jedan od značajnih pokazatelja u kolikom problemu se zapravo zdravstveni sustav nalazi. Mi smo trenutačno na nešto više od 1800 hospitalizacija zbog COVID-a, što govori tome da se približavamo broju od 2000. Prisjetimo se kad smo imali najveću razinu opterećenosti zdravstvenog sustava zbog COVID-a, imali smo 3000 hospitalizacija. Dakle, bilo kakva epidemiološka kretanja koja će povećati broj hospitalizacija prema tom broju od 3000 mogu značajno ugroziti zdravstveni sustav i dovesti upravo do toga da ćemo se ponovno naći u situaciji koja za nas nije dobra. Dobro, imate li podatke i brojke? Kakva je situacija sa zdravstvenim radnicima? Dakle, kada je u pitanju Omikron zaraza, vidimo sada da više ni boosteriranje, ni cijepljenje nije dovoljna garancija da se ne zarazite. A ako ste zarazni, naravno onda morate ići u izolaciju. Postoje naravno i onda širenje tog kruga samoizolacije. Kakva je situacija po bolnicama u tom smislu? Pa bolnice se zapravo u ovom smislu epidemiološkom i ovom što ste naveli popunjenosti kapaciteta značajno razlikuju. Dakle, imamo velike razlike između regija ali samih županija bolnica i raznih razina bolnica. Kao što ste imali priliku vidjeti, evo KBC Split je jedan od primjera gdje stojimo najlošije po tom pitanju. Međutim, jedno od rješenja za takve situacije je zapravo preusmjeravanje ljudskih resursa, zdravstvenih radnika, prvenstveno liječnika i medicinskih sestara na ona mjesta gdje je to najpotrebnije. Međutim, to je samo jedno od privremenih rješenja. Ukoliko ukupan broj hospitalizacija u Republici Hrvatskoj, kažem, kao što sam rekla, se približi broju od 3000, onda vi zapravo imate u određenom trenutku ograničene resurse. Ne možete ih premještati zauvijek. Ono što možete činiti je gasiti manje požare, ali u trenutku kad imamo broj hospitalizacija koji je značajno velik, taj problem zapravo postaje
značajan i vidljiv u ovoj epidemiji. Ono što se dogodilo kod nas, a i u nekim drugim naravno zemljama, je stapanje tog četvrtog i petog vala, ovo što ste rekli, pojavom omikrona. Zapravo nismo imali značajnu pauzu između četvrtog i petog vala i naša startna pozicija s kojom smo ušli u peti val je 1800 i više hospitalizacija. Da, dakle nije došlo do tog nekog makar kraćeg predaha. Kada govorimo o uvjetima rada, sada kažete moguće su ta premještanja unutar sustava, to se radilo, radi se sada, vidimo da i na primjeru ove bolnice splitske. Međutim, kada govorimo i o radu u smjeni, o prekovremenima, kako sad to izgleda, koliko se zapravo raste ti ljudski kapaciteti, to je problem. Dakle, gospodin Meštrović kaže nije problem ni broja kreveta, dakle oni tu još bez obzira na posebno kritičnu situaciju tamo imaju krevete, ali nemaju osoblja dovoljno. Da, upravo to. Zdravstveni sustav nose zdravstveni radnici. To su dakle ljudi koji su obrazovani, koji pružaju zdravstvenu zaštitu pacijentima. Ukoliko nemate adekvatan broj ljudi koji će skrbiti o određenom broju pacijenata ili imate premali broj, a preveliki broj pacijenata, onda imate i organizacijski problem. Ono što je bitno istaknuti je da su naši zdravstveni radnici, naši liječnici, u ovom slučaju izrazito preopterećeni. Naravno da je ta preopterećenost nešto što je već postalo mainstream, o čemu se samo priča i govori na način kao da je to nešto uobičajeno. Međutim, da, mi liječnici smo spremni na ovakve situacije poput epidemija, na rizične situacije u kojima moramo dati 150% i toga smo jako dobro svjesni i zato smo izabrali ovaj naš poziv. Međutim, kada radite u epidemijskim uvjetima, posebice mislim na kolege koji rade u liječenju pacijenata, ta dugoročna preopterećenost je zapravo veliki problem jer ne samo da iscrpljuje ljude, nego na neki način ostavlja dugoročne posljedice za naše zdravstvene radnike. Isto tako je bitno istaknuti da takav oblik rada koji je dugoročan, koji je prekovremen, koji je nekad u određenim situacijama u toj mjeri prekovremen da je čak i protuzakonit, sada u ovom trenutku možemo reći da napokon imamo situaciju gdje se takvi prekovremeni sati uglavnom plaćaju. Da, baš sam vas to htjela pitati s obzirom na te posebne okolnosti koje već jako dugo traju i izloženost ljudi, ili im to barem plaćaju? Pa da, evo, ovo vaše pitanje je zapravo logična posljedica kad imate prekovremeni rad koji je u velikom obimu čak i izvan zakonskih okvira. Ono što poželite zapravo kao radnik je da taj rad bude honoriran, da bude plaćen. Sad u ovom trenutku konačno imamo situaciju po bolnicama da se prekovremeni rad plaća. Međutim, ono što trebamo podsjetiti su dvije stvari. Jedno je da i dalje imamo očekivanja za plaćanje dugova i zaostataka koji su nastali prije. To je ono što još uvijek očekujemo da se kolegama i kolegicama plati. A drugu stvar koju smo predlagali i za koju kontinuirano naglašavamo da je jedno od rješenja je napokon konačno donošenje zakona o plaćama liječnika. To je nešto za što se komora zalaže već duže vremena i to je zapravo jedan zakonski okvir koji bi potvrdio ovo što smo kao liječnici u ovoj situaciji epidemije izvanrednog stanja i dokazali, a to je da želimo, da možemo i da smo spremni dati sve da očuvamo ovaj zdravstveni sustav, međutim za to želimo biti i honorirani. I to je zapravo nešto što je vrlo razumno i očekivano. Kakva je situacija kada u pitanju su ta testiranja? Znamo kada se to uvodilo u 11. mjesecu, da je tu bilo dosta otpora i nekih vaših kolega, da su se pokrenuli neki procesi, tužbe, otkazi. Kako sad tu stojimo sa COVID potvrdama, provjerama, je li tu došlo do nekih promjena u tom smislu? Pa kad govorimo o nekim kolegama, ono što je prvenstveno bitno istaknuti da je to jako, jako mali broj. Takvih kolega, mogli bismo reći, ima zanemariv broj. Oni po čemu se ističu u masi mnogih naših kolega koji rade u skladu sa strukom, u skladu sa znanstvenim spoznajama i koji zapravo trude se i ulažu ogromne napore u očuvanju zdravlja i u zapravo liječenju pacijenata od COVID-a, ali i dijagnostici, je to da zapravo oni poštuju
temelje struke i poštuju okvire koje struka propisuje. Prvenstveno mislim na kodeks medicinske etike i deontologije. Naravno da nažalost u našoj struci imamo pojedince kojih je jako mali broj koji se toga ne drže, koji su ovu epidemiju iskoristili za samo promidžbu ili za iznošenje neutemeljenih, znanstveno i stručno neutemeljenih stavova i koji su pokušali zapravo obmanuti javnost u svojim medijskim istupima. Pa je stoga Hrvatska liječnička komora, kao što je poznato javnosti, pokrenula procese pred časnim sudom. Je li jedan od tih procesa, s obzirom da je to bilo još i međuvremenu su bili ti prosvjedi na kojima su se također neke od vaših kolega pojavljivali, je li nešto privedeno kraju i imate li možda informacije koje su to neke moguće disciplinske mjere se onda tim ljudima primijenile? Kako ih se kaznilo? Da, takvih procesa ima više, nisu svi u istom stupnju, u istom stadiju. Ono što je bitno istaknuti da su oni svi zapravo vođeni u skladu sa pravilima i zakonima. Ono što možemo konstatirati da još trenutno ni jedan nije od tih procesa koji su započeti za vrijeme epidemije dovršen, međutim očekujemo njihovo donošenje, odnosno zaključaka. Koje je to neko vremensko razdoblje? Sad neko će pomisliti, pandemija će završiti, a komora će se još izjašnjavati o nekim kolegama koji su bili sporni u tom. Gledajte, to su procesi koji su zapravo, u kojima je zapravo pravna za struka na neki način utječe na uzuse kojima se ti procesi vode. Postoje neovisna tijela Hrvatske liječničke komore koja vode takve procese i prvenstveno mislim na časni sud koji ima svoja pravila i djeluje sukladno pravilima i zakonima. Mislim da bi bilo nezahvalno procjenjivati očekivano vrijeme kad očekujemo takove odluke, ali ono što mogu reći je da se raspon takvih odluka može kretati između opomena pa sve do oduzimanja licence za rad. Kada govorimo isto o stanju u bolnicama, naravno mnogi koji su se cijepili i ispunili svoj obol i društvu i naravno cijelo u ovoj krizi, sada imaju problem što ne mogu doći ili barem izbjegavaju, pogotovo kada dođe do snažnijeg porasta zaraženih, svoje preglede. Mislite li da će se, i vidjeli se to već na ovim dan, da će buknuti te liste čekanja koje su u Hrvatskoj oduvijek bile problem? Koliko će sada zapravo svo ovo nekakvo odgađanje kontrolnih pregleda i svega ostale nekakve dijagnostike napraviti veliki problem i u budućnosti? Da, ono što je zapravo evidentno je to da za vrijeme epidemije, izvanredne situacije, obim pružanja zdravstvene zaštite sa određenim brojem zdravstvenih djelatnika, ljudskih resursa, ne može, nažalost, biti jednak kao i prije kriznog stanja. I to je svima jasno. Međutim, ono što možemo očekivati je logičan porast listi čekanja. Nažalost, ono što također možemo očekivati, pored porasta listi čekanja, je i broj oboljelih i umrlih od kroničnih nezaraznih bolesti. Nažalost, sve su to predvidljive posljedice ovakvih izvanrednih javnozdravstvenih situacija kojima se može zapravo na neki način doskočiti, koje se mogu umanjiti pravodobnim planiranjem i adekvatnim predviđanjem te utjecanjem na ono što smo rekli, dugoročno preopterećenje ljudskih resursa, dugoročno preopterećenje naših zdravstvenih radnika, naših liječnika, naših medicinskih sestara prvenstveno. Vratimo se još i na temu cijepljenja. Već smo spomenuli da je to i dalje nedostatno nisko. Zaista je jako nevjerojatno zvuči taj podatak o visokoj necijepljenosti starije populacije. Bez obzira na sve ovo što smo gledali, dakle i dalje nisu svi oni koji su trebali dobiti svoje doze cijepljenje, pa čak ni s prvom dozom. Premijer je, čini mi se, na prošloj tjednoj sjednici vlade iznio te neke podatke. S druge strane, vidimo da Talijani pokušavaju doskočiti tome tako da su za sve starije osobe od 50 godina uveli tu obvezu cijepljenja. Bi li trebalo ići i u Hrvatskoj za time? Pitalo se to danas i ministra zdravstva. On kaže, uvijek te jedan tisti odgovor, sve opcije su, razmišlja se, sve opcije su na stolu, ali ništa od tih nekih konkretnih, kad vidite da imate neki problem, a to je da su ti ljudi jednostavno u toj dobi koji uvijek su najrizičnija skupina, ne žele se cijepiti, vi onda vjerojatno kao država morate reagirati u zaštitu njihovog zdravlja kad već oni donose loše odluke za sebe. Apsolutno. Zaštita zdravlja ranjivih skupina
pa tako među ostalim i osoba starije životne dobi trebala bi biti jedan od prioriteta. Nažalost, brojevi i pokazatelji cijepljenosti u Hrvatskoj ne govore u prilog tome. Vezano za uvođenje obveznog cijepljenja, to je nešto što je prvenstveno i isključivo politička odluka. Ali stručno gledano, mi nemamo ništa protiv toga. Mislimo da je to politička odluka koja, ukoliko ima za intenciju smanjiti broj oboljelih, hospitaliziranih i preminulih, je nešto što mi možemo samo pozdraviti. Svjesni smo da već 2 godine kao zdravstveni djelatnici se borimo s ovom epidemijom. Svjesni smo da je značajan broj osoba preminuo, da su se mnoge takve smrti, posebice starijih osoba, mogle prevenirati, mogle spriječiti. I stoga jedino što smatramo na što bi sad u ovom trenutku trebalo svakako staviti naglasak je povećanje obuhvata cijepljenja. I od toga ne treba odustati. S tim da, evo, uvođenje mjera poput obveze cijepljenja, kažem, je isključivo politička odluka. I teško da će se dogoditi, vidimo da tu ima razmimoilaženja i na razini cijele Europske unije. Znam da je svojedobno i predsjednica komisije išla i stavila to na stol, međutim, nekako ipak većina država ne želi ići tim stopama. Hvala vam lijepo za danas, pratit ćemo naravno situacije, posebno situacije po hrvatskim bolnicama i vidjeti kakva je pozicija i liječnika, medicinskog osoblja, ali i samih pacijenata. Hvala vam, hvala na gostovanju. Hvala vama.